Čokoladna kučica. Siromašni drvosiča živio je u šumi sa ženom i dvoje djece, Ivicom i Maricom. Jednog dana maćeha je rekla njihovom ocu da djecu trebaju ostaviti u šumi kako bi više hrane ostalo za njih dvoje. Ne razmišljajući mnogo, otac posluša svoju ženu i odvede djecu u šumu. Međutim, Ivica je bio pametan dječak. Sjetio se da putem prosipa mrvice kruha i tako označi put kako da se vrati. Prošla je noć i pred zoru djeca su potražila mrvice, ali ih nisu našla. Ptice su ih pojele. Počeli su lutati šumom i poslije dugog pješačenja stigli su do jedne lijepe kućice. Pogledaj, Marice, pogledaj kako je lijepa ova kućica. Kad su se približili, vidjeli su da je kućica napravljena od bombona i čokolade. A pošto su bili jako gladni, odmah su počeli jesti opeke od čokolade. Iznenada se začu glas. Šta se to ovdje događa? To je bila zla vještica koja je napravila kuću od slatkiša da bi privukla djecu i potom ih pojela. Tako su Ivica i Marica upali u njezinu zamku. Vještica je Ivicu zatvorila u kavez sa puno kolača da bi se udebljao i da bi bio slasniji zalogaj. Maricu je držala u kuhinji da joj pomaže. Nju je namjeravala pojesti kasnije. Prolazili su dani, a Ivica nikako da se udeblja. Vještica, izgubivši strpljenje, odluči da ga skuha i pojede. Marica se jako prepala zbog onoga što je vještica spremala, ali je ipak uspjela savladati strah i u trenutku vještičine nepažnje gurnuti nju u lonac sa vrućom vodom. Tako su se Ivica i Marica riješili vještice. Pobjegli su što su brže mogli i uspjeli pronaći put do svoje kuće. Otac ih je vrlo lijepo primio jer je ipak shvatio da je maćeha bila zla. Od tada su Ivica i Marica i njihov otac živjeli sretno.